Poštovani gledatelji, dobar vam večer i dobrodošli u još jedan zagrebački gradski informator. Moj gost je večeras Nenad Matić, gradski zastupnik iz Zelene liste, koalicijski partner Milana Bandića. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer vama i svim gledateljicima i gledateljima. Započet ćemo s tematskom sjednicom koja se prekjučer održala u Gradskoj skupštini, uspostava sustava gospodarenja otpadom. Jeste li u konačnici zadovoljni s rješenjima koje su se potakle na to i rasprava koja se dogodila? Prvo sam zadovoljan ono što sam rekao u skupštini, da su na tren i crveni, i plavi, i narančasti, i žuti postali zeleni, pa smo jedan dan u fokus naših razmišljanja i rasprava stavili zaštitu okoliša, održivi razvoj, u ovom slučaju gospodarenje otpadom. I to je dobro, i to je dobro za sugrađane, dobro za nas da se bavimo nekim drugim temama, jer za divno čudo u cijeloj sjednici nije bilo spomena 41. 45. i nismo otišli u ideološke podjele i to me jako veseli. Moram priznati da sam zadovoljan kako se raspravljalo, da su naši, ako je neko pratio gledateljice, isto mogli vidjeti da ljudi da li kritiziraju, da li hvale argumentirano, ali znači bavimo se argumentima, bavimo se raspravom, jer svi smo svjesni da gospodarenje otpadom je problem budućnosti, gospodarenje otpadom je nešto što nas čeka i što svi moramo kompromisno svih političkih stranaka i dogovorom riješiti, jer to je velik problem za grad Zagreb i Republiku Hrvatsku. Niste upravo, vratili su se u 70. bilo otac Vladimira Ferdelja je bio tad u Čistoći, što znači da je bio u komunističkoj partiji, kaže Milan Bandić. Tako da ipak bilo spomena. To je bila mala rasprava između njih, ali to uopće ne smatram ozbiljnim. Prije su se stanke tražili, ako sjećate, prošla sjednica. Meni je genijalno, još jedan put ponavljam, na strategiji razvoja grada Zagreba smo mi uspjeli ući u rodnost i sad vremena nismo razgovarali uopće o gospodarstvu, ničem nego o tome da li je rodnost, spolnost, mislim, apsolutno bespredmetno. O tome ćemo, vjerujem, još slušati i dalje. No, Milan Bandić, bojite li se za svoju stolicu? Rekao je da niko ekološki nije osviješten od njega i da on može biti predsjednik svih zelenih stranaka koje postoje zapravo igdje. Je li u pravu? Da. Ne, on je, znači, što se tiče aktivnosti, moramo priznati, i odvajanja otpada u svojem domaćinstvu i nekim, ako sjećate, prije 2,5 godine je bio spot gdje on, znači, promovirao to. On je tu, moram priznati, što se tiče trenutačnih aktivnosti vrlo daleko, ali ja mislim da je cijeli problem da cijela infrastruktura grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga svi moraju razmišljati na taj način i svi to moraju raditi da bi to dobilo rezultat, da bi to za naše sugrađane polučilo neke konkretne stvari i činjenice. Može čelni čovjek reći da razmišlja zeleno, da misli zeleno, da žele zeleno, ali ako to nije provedeno u svim aktima, neće biti one koriste za sugrađane. Vi ste također dali svoj doprinos u raspravi, dali ste i na preskonferenciji uoči te sjednice jedan prijedlog, to su ekološke kartice. Što bi te ekološke kartice podrazumijevale? Temeljna naša nedoumica oko predloženog sustava sa kantama, gdje će doći kante i vreće, i oko tog odvoza i oko gužve koja će nastati u odvozu čistoće. Mislim da su kapaciteti čistoće u ovom trenutku problem, a pogotovo su problem s obzirom na naše postojeće zakonodavstvo, da imate i kolektivne ugovore, da imate zakon o javnoj nabavi, niz propisa koje vas ograničava da vi nastupate menadžerski kao da to radi privatna firma pa nazove na telefon i drugi dan ima 10 novih kamiona. Ovdje nije tako, ovdje morate poštovati procedure, a posao je jako menadžerski operativan i jedan od predloga kojeg smo dali da se na nivou pilot projekta u jednoj mjesnoj zajednici, jednom području napravi, kratko ako mogu minutu ga pojasniti, svako domaćinstvo zaduži svoju ekološku karticu, svako domaćinstvo se tereti sa određenim mjesečnim računom, primjerice 200 kuna, govorim iznos na pamet, i nakon toga se vaš račun, ako ste vi lijeni, ne želite odvojeno okupljati, vi bacate komunalni otpad, sve u komunalni, on se odvozi. Zato plaćate više tih 200 kuna, jer neki ljudi će tada u Centru za gospodarenje otpadom, kojega danas još nemamo, će to razvrstavati u vaše ime i to će napraviti taj dio posla za vas. Ako ste vi ekološki svjesni, ako ste vi želite uštedjeti ili zbog drugih razloga odvajate otpad, onda ćete biti nagrađeni na način da vi na Zelenom otoku donesete svoju vrećicu, karikiran, sa plastikom, boca ima određenu cijenu po kojoj se vama to plaća, odnosno umanjuje vaš račun. Donesete sutra baterije, također imaju određeni cijenik po kojem tam službenik to stavi na vagu ili koji već model, to mora struka odraditi do kraja i vi nakon toga završite možda s računom od 20 kuna, jer ste vi ili 10 kuna ili sa nulom ako ste ekološki osviješćeni, a proizvodite više smeća, naprosto ste ga smanjili. To je jedan prijedlog, gradskim službama smo ga predložili, dali ga gradonačelniku, da li će ga oni provesti kao pilot projekt vidjet ćemo, ali bilo bi mi drago da o njemu ozbiljno razmisli, da kroz struku dorade, jer on ima neke nedostataka, i da ga prezentiraju sugrađanima. Neke od nedostataka su već istaknuli na sjednici oko ovog prijedloga. Vi ste i sami istaknuli da zapravo treba se o tom još promišljati, da treba šira javna rasprava o tom prijedlogu. Jedan od načina je zapravo kako starije osobe i teško pokretne osobe mogu nositi otpad na zelene otoke. Pa problem je sada što
su zeleni otoci, tad po tom programu je bio negdje 300 metara najudaljeniji zeleni otok, morali bi biti malo češći, ali također bi se za njih moglo organizirati da im netko to sakuplja na poziv ili odvozi za neku ili naknadu ili ne, ili možda neke udruge koje to rade. Primjerice imamo primjer u Koprivnici da jedna udruga odvozi papir po domaćinstvima i živi 5 ljudi od toga i radi i imaju plaću. Žive od toga. Znači možda bi neki našli ekonomsku računicu u tome, ali slažem se da ga treba doraditi, ali vjerujem da bi dio starijih osoba to i odnio do zelenog otoka koji nije predaleko, jer nažalost svjedoci smo danas da ove boce koje se sakupljaju da su dobrim dijelom to starije osobe koje i teško hodaju i sve, ali nažalost vade iz kontejnera plastiku, uzimaju i nose dalje. Znači, želim reći da bi sigurno neki ljudi koji slabije imaju mirovine, koji slabije živi, našli motiv da se prošeću i da to odnesu, jer to nije teški otpad i to i da prođu tih 300 metara. Normalno oni koji apsolutno ne mogu hodati, koji bi imali taj problem, tu bi se moralo naći neko rješenje. Jeste li u načelu zadovoljni što se baš tematske sjednice rade kada je otpad u pitanju? Je to da je bio brainstorming, ništa sad konkretno nije baš doneseno, sutra ćemo ovako ili onako raditi, no kao predvodnik zelene liste u Gradskoj skupštini, jeste li zadovoljni što to baš imaju tematske sjednice i trebale bi biti češće? Trebali bi biti češće. Oporba je možda malo promašila jer je išla konkretno sa provedbom uredbe, a uredba je tek donesena 1.11. 1. veljače, rok 1.11. stupa na snagu. Zagreb, Bandić je to dočekao spretno pa je odmah dao pravilnik, odnosno odluku u javnu raspravu, pa je on tu ulovio malo lufta. I mislim da su možda fulili sa temom, da je cijeli sustav gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu trebao biti tema, pa da se govori o Centru za gospodarenje otpadom i o budućnosti Jakuševca i o svemu tome da bude šira, žešća rasprava, ako smijem tako reći. Ali ovo dobro, pogotovo dobro otvara prostor da u 3. mjesecu imamo neku drugu tematsku raspravu što se tiče gospodarenja otpadom, jer u ovom trenutku jedan od najvećih problema potencijalnih i budućih u gradu Zagrebu je to, ali i biće i u svim većim gradovima Europske unije također su to veliki problemi. Oni su puno uredili sustav, ali još uvijek imaju probleme. Ono što se moglo čuti na toj sjednici, Ljubljana je prva od glavnih gradova Europske unije, Zagreb je zadnji po odvojenom prikupljanju otpada. Kad su Bandića pitali zašto, rekao nije mogao ništa jer plan na državnoj razini nije bio donesen do 1.1.2017. Je li to po vama zapravo dobro opravdanje i ako je mogao, ne znam, primjerice jedan Krk napraviti nešto po tome, je li mogao i Zagreb? Pa Zagreb je također ono što je prezentirano, to su podaci naše službene agencije za zaštitu okoliša, odvojeno prikuplja 27,56% otpada, a ne onih 1% koji su prezentirani u tom istraživanju Europske unije, kojega ne znamo na koji način su dolazili do podataka. I Zagreb sigurno mora bolje. Sigurno bi trebao biti bolji u tom dijelu čistoće grada, ali ja moram biti iskren, prošao sam nešto malo gradova i po Europi. Zagreb je dosta čist grad u odnosu na neke druge gradove. Stvarno tam u užim centru grada, u nekim turističkim zonama vidite neke hrpe smeća i Zagreb što se mene tiče i mojeg osobnog dojma je u tome dobar, ali što se odvojenog prikupljanja je trebao napraviti više i treba raditi. Ono što je problem politike i političara, otpad nam se približava, on postaje top tema tek kad dolaze uredbe i to, ali vi da bi rješavali danas nešto što znate da će za 3 godine biti problem, morate natjerati i gradsku i državnu upravu i sve, jer svi ono čekamo i ko ljudi smo, nije problem, do zadnjeg časa pišemo domaću zadaću 5 do 12, ne pišemo je tjedan dana unaprijed ili lektiru djeca pa da imamo spremnu pa da čekamo za tjedan dana. Odlikaši to rade, mi u Zagrebu smo trebali napraviti više, to se svi slažemo, nije isto Krk, ja sam bio na Krku i prije mjesec dana, nije isto Krk neka manja mjesta koja su navedene jer glavni grad države Zagreb sa 800.000 stanovnika i još sa jednim dijelom stanovnika koji ovdje živi, to niko ne računa, da imamo sigurno 50 do 100.000 ljudi koji dolaze na posao ili privremeno borave ovdje, znači koji nisu stalno stanovnici, ali također proizvode smeće, sudjeluju u tom životu grada Zagreba. Zagreb je sigurno ozbiljno i teže napraviti, trebali smo napraviti više, ali gdje smo tu smo, idemo sad svi zajedno zapet da bude bolje. Sve stranke zajedno. Tako je zapravo neki moto bio. Pod zelenim kišobranom. Danas su već održane prve sjednice radnih tijela vezano za prijedlog proračuna za 2018. godinu, no prije nepunih mjesec dana imali ste rebalans gradskog proračuna. Tu su prštale kritike. Trajala je ta sjednica 2 dana, se raste upravo zbog toga. Očekujete li takve iste kritike, naravno i na prijedlog proračuna i što je, kako kratki komentar na rebalans proračuna, na sve one kritike koje smo čuli? Kod rebalansa proračuna vrlo kratko, glavnina kritika je bila oko komunalnih akcija, plana malih komunalnih akcija, znači novaca po gradskim četvrtima koji se koriste, prvo budemo iskreni, ne iskoriste se 100%, ali se većinom koriste zadnji mjesec, 2 je taj, dok se raspiše natječaj, ako se neko žali, procedura dosta traje i tu je većina tih da u biti
Bandić lukavo, znači da 300 milijuna, onda na kraju se realizira 180, 200 jer nije se moglo, nije se stiglo, ali velim postoji nešto i objektivnih razloga, Zakon o javnoj nabavi, znate da je grad Zagreb pod velikim povećalom i bilo što da se napravi krivo ili prebrzo, a bez poštovanja svih procedura može biti riskantno za gradonačelnike i sve njegove suradnike. I također ono što je bit da oni uvijek prigovaraju na one stavke koje su pod uredom gradonačelnika, koje su bliže gradonačelniku, njegove donacije i sve. U novom predlogu proračuna koji bi trebao biti 2,17% veći u odnosu na prethodni, ne govorim obračunski, sad se računaju i ustanove, ali bez tih ustanova koje se sad računaju, znači na 7,5 milijardi. Grad Zagreb to računa temeljem porasta u društvu koje se događa gospodarski rast Republike Hrvatske i mislim da bi se većina stavki mogla ostvariti, da bi većina stavki mogla biti dobra. Normalno da će opozicija uvijek prigovarati. Čak možda ne toliko na predviđeni proračun, nego na ono, ovaj proračun je isti koji prije, a ovo prije niste napravili. Na neke projekte koji se niz godina pronose kroz proračun pa se ne realiziraju, ali to je živo biće. Znači proračun je taj da se neke stvari koje se možda budu u hodu dogodile ubace, neke stvari će ispast koje su rebalansovne, neke stvari će ispast koje su predviđene i za koje smo mislili da će biti zbog niza imovinsko-pravnih odnosa ili bilo što drugo. Kad smo kod tih imovinsko-pravnih odnosa, javne nabave, to je zapravo najčešće opravdanje gradske uprave zašto se nešto nije realiziralo u konkretnom roku. Netko je postavio na jednom odboru pitanje, pa dobro, tko radi u toj gradskoj upravi kad ne zna ni okvirno rokove koliko otprilike traje nekakav proces? Ne, vi imate problem jedan zakonski, znači ne može se, morate da bi raspisali natječaj, karikiram, za Branimiru vi u proračunu morate imati. Ako je sad ne stavite u 11. mjesecu u proračun, a recimo računate u 6. raspisati natječaj, vi ga ni ne možete raspisati jer sredstva moraju biti predviđena. Vi ih predvidite, a recimo u 2. mjesecu imali smo u Branimiru ovaj produžetak gdje se čovjek nije iselio, gdje se ga se iseljavalo 5 godina ili duže, ne znam. Znači vi imate problem da zapnete na nekoj parceli, da sud presudi nešto, da zastane na sudu i vi ste blokirani. A vi ste predvidjeli novac. Ako ga ne predvidite u 6. mjesecu ne možete reagirati. Znači ne možete pokrenuti procedure jer nemate, vi pokrećete procedure za nešto što nije u proračunu. Znači zakon predviđa da u proračunu mora biti za sve predviđena sredstva za što se raspisuje natječaj ili što se priprema. Vi predvidite sredstva, u hodu nešto se dogodi neki problem kojega ne možete riješiti, naše sudstvo je katastrofa, to moramo biti svi svjesni da kad nešto zapne, Zakon o javnoj nabavi, čim ide žalba 6 mjeseci se odmah oprostite sa tim procesom. Ako se raspisuje natječaj u 6., 7. žalba, već ste iza nove godine. Znači već predvidjeli ste novca, ne možete realizirati jer će biti u 1., 2. mjesecu ili kad riješena žalba. Proračun, odnosno prijedlog proračuna hoće li proći ovisi o rukama HDZ-a i neovisnih za Hrvatsku. Danas je i gradski zastupnik Renato Petek imao pres konferenciju u kojoj se boji da će proračun ovisiti o Ivi Loli Ribaru, partizanu koji je već mrtav niz godina. Imate li vi takav dojam da će neovisni za Hrvatsku uvjetovati proračun tim ideološkim i dalje pitanjima? Pa ja se nadam, kao što su neki govorili da suradnja ovisi o maršalu Titu, sada Ivi Loli, Ribaru, ja se nadam da će početi odluke u gradskoj skupštini ovisiti o Nenadu Matiću, Bruni Jesi i Zlatanu Hasanbegović, znači ljudima koji sjede u skupštini, koji su jedan od tih 51, pa da će odluke ovisiti o njima, a ne o nekima koji su pokojni, kojih više nema. Mislim da će kompromis se napraviti, da će gradonačelnik grada Zagreba to dogovoriti, jer svi su svjesni da je ovo glavni grad države, generator razvoja Republike Hrvatske i neki izbori u Zagrebu sigurno ne bi pasali. Ja da budem iskren, čak je bila naša grupa koji smo mislili da u 7. mjesecu bi trebalo raspisati izbore gradonačelniku, to govorili, a ovdje je svjestan što izbori znači, da je to blokiranje svih procesa. On bi tada prošao i bolje na izborima, ali nije išao u tom smjeru, nego rađe radi dogovore koji traju duže, samo zbog toga da izborima šaljete poruku nesigurnosti, da se to ne dogodi u gradu Zagrebu. Već su 3 puta, ako se ne varam, HDZ i neovisni za Hrvatsku stajali na stranu oporbe. Lex šerif, kad je bio po pitanju roda dio vaših zastupnika i HDZ su glasali protiv, neovisni za Hrvatsku, sve to nekako zbrčkano. Pokazuju li zapravo te dvije stranke samo mišiće ili mislite da opasno prijete Milanu Bandiću da se pazi kako se ponaša? Pa mislim da te stranke traže svoj prostor za rad, znači neovisni za Hrvatsku ideološki sa temama poput maršala Tita i Ive Lole Ribara, a HDZ putem nekih tema koje su druge, kao što ste spomenuli, i da oni tu traže svoj prostor, što je normalno za koalicijske partnere. Svako ima neko svoje područje, nešto po čemu on želi biti prepoznatljiv. Milan Bandić je dosta jak, dosta utjecaja, dosta medijski jak i teško je neki segment njegovog djelovanja uzeti. Sad bi ja ovdje poentirao, pa ja bi zabio koji poen, i HDZ to pokušava na ovaj način i mislim da i šalju poruku gradonačelniku, ali isto tak i pokazuju kad s nekim predlogom ne slažu da neće biti čisti glasači za sve što se predloži, nego da će svaki predlog, bio je tu i Martin Ekspariš predloga, da će svaki predlog odrazgovarati, odgledati, vidjeti i kada im se ne sviđa, jasno to reći i biti protiv.
I vi ste, ovo je koliko ja pratim skupštinu zadnje 3 godine, kad je bilo pitanje roda, dio Bandićevih zastupnika je glasao za, dio protiv. Rijetko se to događa da se između baš tako glasaju. Pa to se rijetko događa, ali kod Bandićevog kluba je specifično što on kaže, znači to nije čvrsto stranački klub ko druge stranke koje kažu tako mora biti. On je nakupio niz vrlo jakih pojedinaca, neki su članovi stranke, neki su prijatelji stranke i on, koliko sam ja shvatio, ne inzistira da na nekim temama gdje su neki ljudi svoj život, svoj rad i djelovanje kroz cijeli život imali u nekom svjetonazorskom aspektu, da oni sad njih sili da moraju slušati njega slijepo. Točke poput proračuna ili neke druge ekonomske točke koje su vrlo važne za grad Zagreb, tu smo jedinstveni, a za neke točke naprosto se kaže, gospodo, vi izvolite, može tako biti sa Ivo Lola Ribara, ne znam, vi izvolite ko misli ovako ili ovako, neka izvoli biti. Kod Ive Lole Ribara je, samo kratko se vraća sljedeća, nije bit politička, nego Neovisni za Hrvatsku tvrdi da nije poštovana procedura. Ja ću također tražiti da jasno da znam, ako je poštovana procedura, onda je to pravo gradonačelnika da napravi. Ako nije, normalno da će gradonačelnik sam reći nisam poštovao proceduru i maknut će ga. Znači, vrlo jednostavno, to nije, koliko sam shvatio, oni postavili na ideološko pitanje, nego kao što je bio trg maršala Tita, nego su stavili na poštovanje procedure. Ne vjerujem da je gradonačelnik promašio u proceduri. Prvo je to pitanje procedure pitala Rada Borić na odboru za imenovanje ulica, naselja i trgova, tako da je u nečem su složni Rada Borić i Zlatko Hasanbegović, pa ćemo vidjeti kako će to završiti. No da se vratimo kod roda. Glasali ste u Bandićevom klubu različito, iako je Hasanbegović izričito rekao da će zbog tog pitanja spreman napustiti koaliciju. Znači to je bilo pitanje hoće li opstati ova skupština ili ne. Pa da, ali to je bilo, ja mislim da je to bilo metoda pritiska i naprosto želja da shvati se koliko je ta stvar važna. Na kraju su oni glasali za rebalans proračuna koji je prošao, tako da mislim da i oko proračuna neće biti situacija Ivo Lola Ribar dalje ne, jer je to puno važnije stvari proračun grada Zagreba za gospodarstvo, za život i Hrvatske i Zagreba od jedne biste, da mi oproste svi oni kojima to puno znači. No vratimo se još kratko za proračun i za kraj. Iako ste vi koalicijski partner Milana Bandića, ne libite se nekad i kritizirati ono što ne napravi dobro u proračunu, da imate sad priliku reći evo želim to i to. Što biste povećali? Koje stavke u proračun? Gdje biste posvetili više pažnje? Pa više pažnje bi posvetio sigurno nekim komunalnim akcijama za neke ulice koje nemam uvid što su gradske četvrti sve predložile, jer to je samo napravljeno ono Sesvete, pa piše Sesvete, ali sigurno za neke ulice koje stvarno katastrofalno izgledaju, kojima treba pomoći. Tu bi si dao truda da detaljno to pogledam kao što se gradonačelnik vjerujem daje, pa da neke ubacim ili izbacim. I ono što je sigurno recimo Park šuma Maksimir, održavanje, mislim da puno štedimo na nekim procesima poput održavanja Park šuma Maksimir, poput našeg Sljemena gdje bi trebali možda više ulagati, da na nekim projektima koji su održavanje i gdje se možda štete, ako smijem tako reći, kao na cesti ne vide danas, nego će se vidjeti za 20 godina, da tu možda bi trebali malo povećati sredstva, pogotovo ako se proračun povećava. Mi se dosta koncentriramo na čisto asfalt, vodovod, plinovod, znači neke stvari koje ljudi vide. Postoje neke stvari zaštićena područja grada Zagreba koje ne vide odmah se, ako i ne vodite brigu 2-3 godine, o njima se ne vidi odmah, ali će štete biti dalekosežne. Vjerujem da će prva kritika na proračun biti nije razvojan. Je li po vama proračun iz godine u godinu razvojan? Pa mislim da proračun grada Zagreba je prvo socijalan, najviše socijalan, to svi vjerujem i građani grada Zagreba moraju priznati. Nakon toga da ima razvojne također komponente, uvijek može bolje, ali također on vrlo puno uzima na masu plaća od vrtiće, škole. Mislim, puno tih, recimo, najveći ured je ured prosvjete i kulture, najveći ured sa proračunom, nije najveći ured za gospodarstvo sa proračunom, nego najveći ured oko 2 milijarde i 100 je ured, tad prije od gospodina Lovrića, ali ured za, znači koji će sad razdvajati, ali ja govorim kao jedinstven, znači prosvjeta, kultura, šport je više od 2,5 milijarde, a većinom su tu plaće, naknade, znači nisu razvojni projekti u tom dijelu. Nećemo previše kritizirati Milana Bandića, danas mu je rođendan, pa možda ne bi bilo lijepo da mu pokvarimo rođendan. A nećemo mi pokvariti rođendan, ja mislim da oni na kritike prihvaća normalno, čak na aktualnom satu im vrlo dobro odgovara, čak moram priznati da je bolji kad ga se kritizira, ne kad ga se hvali. Treba potjerati malo, kritikama se najbolje tjera. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, evo vidimo se sljedeći četvrtak na sjednici Gradske skupštine. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama, dragi gledatelji, bilo ovo sve za večera, s vama smo ponovno u sljedeću srijedu u isto vrijeme, lijep vam pozdrav i ostanite uz program Jabuke TV.